Jasno, nama najbitnija je ova županijska razina gdje smo mi i ove prethodne 4 godine na vlasti, ali nimalo manje bitno nisu ni ostale razine, poglavito federalna razina, jer ja ću kazati za one koji ne znaju, proračun federalne vlade je blizu 6 milijardi. Dakle, znamo šta znači ne biti dio vlasti na federalnoj razini, period 2010-2014, tada je trpio i proračun grada Širokog Brijega, ali sve investicije kako u Širokom Brijegu, tako i u mjesnim zajednicama naše općine. Dakle, o važnosti ovih predstojećih izbora i o Domu naroda neću dalje, govorit će predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke i nositelj županijske liste gospodin Zdenko Ćosić. Evo nekoliko riječi, dakle, o samim izborima, značenju ovih općih izbora u Bosni i Hercegovini. Opći izbori znači da se održavaju za sve razne vlasti, osim na razini općinskih, odnosno gradskih vijeća. Znači, ovaj put se ne biraju općinska i gradska vijeća, a sve ostale razine. Pa ću samo nekoliko riječi o svim tim razinama, s naglaskom naravno na našu županiju. Na listu za skupštinu županije Zapadno-Hercegovačke kojoj sam ja na čelu kao nositelj. Ovo je skup predizborni HDZ-a. Međutim, ove liste o kojima govorimo nisu čisto HDZ-ovske, to čisto pod navodnicima kaže, jer se na svima njima nalaze i poneki kandidat iz stranaka Hrvatskog narodnog sabora. A kandidatkinja za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospođa Borjana Krišto, kao što i piše ispod njezina imena, je zajednički kandidat Hrvatskog narodnog sabora. Dakle, sve političke stranke Hrvatskog narodnog sabora podržavaju Borjanu Krišto kao hrvatskog kandidata, odnosno kandidatkinju za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nema drugog hrvatskog kandidata. I to je jedna pozitivna okolnost na ovim izborima koja nam daje za pravo vjerovati da bismo ovaj put mogli uz dobar odaziv na izborima imati legitimno izabranog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, hrvatskog člana predsjedništva. Tomu prilog također ide i to što bošnjačka strana, koja je do sad već u nekoliko izbornih ciklusa birala nama svog predstavnika, ali na mjesto hrvatskog člana predsjedništva, što imaju više kandidata, što su međusobno dosta, da tako kažem, posvađani, odnosno otimaju se za glasove ko će više glasova dobiti. Pa samim tim nemaju kao do sad taj luksus da usmjeravaju dio svog glasačkog tijela prema do sad Željku Komšiću kako bi preglasali hrvatskog kandidata i nametnuli nam člana predsjedništva. Nadamo se da se to tako neće dogoditi, odnosno vjerujemo da ćemo imati svog člana predsjedništva uz jedan dobar odaziv. Međutim, to ne rješava onaj problem generalno koji mi uvijek naglašavamo, to je problem izbornog procesa, biranja, problem ne implementacije ili provođenja odluke Ustavnog suda koji je naložio Skupštini BiH da tu odluku provede, a oni to opstruiraju. Naravno, žele zadržati tu privilegiranu poziciju po kojoj će izabrati Hrvatima njegove članove. Koliko je to važno, odnosno nevažno. Ponekad se ljudi kolebaju kad slušaju te medije i muslimanske političare koji to predstavljaju kao nešto sasvim normalno, kao nekakvu evropsku stečevinu, kao nekakav demokratski proces koji u Europi je inače poznat itd. Dakle, te mantre o evropskim vrijednostima su samo zavaravanje. Smokvin list na tom njihovom nacionalnom programu,
kojega žele zavesno i odominirati kao brojni narod nad drugima. Samo jedna ovako slika kako bi to izgledalo u stvarnosti, sportskim rječnikom rečeno. Primjer se digli reprezentacije bošnjačka i hrvatska, ne Republike Hrvatske, nego hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nogomet igra hrvatska i bošnjačka na koše. I hrvatski izbornik kaže bošnjačkom, mi ćemo vama izabrati 5 igrača. On će nositi bošnjački dres, nemate nikakvih problema, ali ćemo ih mi izabrati. I ako se oni pobune, zašto to? Pa hrvatski izbornik kaže zato što ima u publici vas puno više. Publika je 90% muslimana. To bi otprilike bila ilustracija njihove priče kako Hrvata ima puno zastupljenih u tijelima uprave, da su zastupljeniji nego što razmjerno su, ima ih u ukupnom broju stanovništva, i da oni polažu svoje pravo preglasati nas i nama izabrati 5 ili 6 kandidata, članova u Dom naroda. Prilike to tako izgleda, dakle, apsolutna podvala. Ona je logična, ali ono što je logično nema veze ni sa istinom, nema veze ni sa pravdom, nema veze ni sa moralom. Jer logične su, sve su uspješne prevare logične. E sad vidimo, dakle, imamo listu za zastupnički dom parlamentarne skupštine BiH. Imamo listu za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i listu za skupštinu županije Zapadne Hercegovine. A u javnosti se stalno govori o Domu naroda. Samo Dom naroda, Dom naroda. To je, kako bi rekli ovim rječnikom tih sarajevskih, nazovimo građana, njihov politički mitraljesko je stalno uperen u Dom naroda. Zašto? Evo, malo prije sam rekao što oni žele u županijama u kojima su većina manipulativno staviti Hrvata na svog listu. Oni se redno zovu Fikret, Avdo, Osman, nije bitno, ali se samo on nazove Hrvat. I ako prođe u županijsku skupštinu, recimo u Goraždu, da, Kaso, on je po sili zakona u Domu naroda kao član hrvatskog kluba. I ako ih oni takvi nametnu 6, jednom su uspjeli 5, pa je visoki predstavnik to proglasio dovoljnim, skoro pa blizu zakonito potrebno proizvom 6, i dajmo nametnu ovu platformašku vladu. Dakle, ako oni uspiju izabrati tih 6 nama, kao kukavče jaje, onda li mogu donositi umjesto nas odluke koje će. Zašto? Zato što se u Domu naroda 6 zastupnika hrvatskog kluba ili bilo kojeg drugog može svaku odluku, svaki propis, svaki zakon blokirati ili propustiti. Dakle, ako neki zakon se donese u zastupničkom domu gdje će oni uvijek imati većinu jer ih je više, otprilike ih je sad 80 naspram naših 17-18, koliko? I neka bude 20, njih će opet biti 80. Znači, oni mogu šta god hoće u zastupničkom domu. Ali zato i postoji u ovako složenim državama kao što je Bosna i Hercegovina dvodomni parlament. Da ne bi ta većina pukim preglasavanjem donosila zakone koji će biti protiv interesu jednog od konstitutivnih naroda. Zato i postoji taj drugi, takozvani gornji visoki dom, to je u nas Dom naroda, koji kaže, ne može taj zakon proći zato što nije u interesu mog naroda. Evo, slušali ste kako su muslimani se često u zadnje vrijeme bošnjaci pozivali na vitalni. E sad, ako mi u tom Domu naroda nemamo svoje ljude, on će to samo propustiti i mi ćemo imati, dakle, apsolutnu vladavinu bošnjačkog dominantnog brojnijeg naroda. Imat ćemo njihovu vlast, koja može biti u dresu hrvatskom, kao što je Komšić. Ali su ga oni izabrali. Jer taj Dom naroda bira i odlučuje koji će biti predsjednik federacije, a predsjednik federacije imenuje, odnosno potvrđuje vladu federacije. Znači, u tom slučaju nas nigdje nema. Zašto je to važno naglasiti?
Kako se bira dom naroda? On se bira iz županijskih skupština. Zato nemojmo pomisliti, ako je ovo jednonacionalna sredina, ako je naša županija takva kakva je, da nam je svejedno kakvi će rezultati izbora biti. Jer mi uz dobar odaziv iz naše županijske skupštine biramo 3 čovjeka za dom naroda. I to moraju biti ljudi od 100% povjerenja. Jer će se događati uvijek da možda jedan samo može prevagnuti. Jedan može odlučiti. Ako mi imamo u domu naroda svoje ljude, a tih 3 koje mi biramo, to je već polovica od onih koji mogu nešto blokirati ili ne blokirati. I zato je vrlo važno da imamo stabilnu većinu u županijskoj skupštini. Da imamo dobre rezultate u županijskoj skupštini. Kao što smo imali i na prošlim izborima. A u samoj županiji, šta će vam govoriti, vi to manje više čitate, pratite. Zavisi iz koje se perspektive gleda. Neko će reći, nije dobro, moglo bi bolje, naravno uvijek može bolje. Ne će kazati, odlično, a kako ćemo mi vrednovati nešto osim usporedbom? Ako usporedimo našu županiju s drugima, onda moramo doći do jednog objektivnog stanja i procijeniti i vidjeti da je naša županija prvo po razvijenosti u samom vrhu, dakle odmah nakon Sarajevske. Sarajevsku gotovo moramo promatrati izvan konkurenciju, jer su oni na 100 razloga i 100 razloga privilegirani. Dakle, najrazvijenije općine. Gospodarstvo nam je tako, hvala Bogu, vitalno. Nećemo mi reći da smo mi tome zaslužili. Kao vlast. Naravno, da ne valja, bili bismo krivi. To je tako svagdje u svijetu. Ali, ako ništa nismo pravili probleme onim ambicioznim ljudima koji su imali ideju, koji su imali kapital i tu ga ulažu, ne nose ga negdje drugo. I zahvaljujući toj vitalnosti našeg gospodarstva, mi imamo stabilne proračune. Mi, zahvaljujući tome, možemo valjanu socijalnu skrb i socijalnu politiku voditi. Znate da imamo i besplatne udžbenike i besplatan prijevoz, a sad zakon smo donijeli o pomoći obiteljima sa više djece koji je ljude pozitivno šokirao. Neki su bili malo skeptični, hoće li to je to. Mi ne pričamo o tome, mislimo da to nije predizborna tema. Mi smo kao skupština, dakle, svjesno išli na to da donesemo zakon, ne da to bude neka odluka. To je zakon i njega niko ne može promijeniti nego većina u skupštini. E sad, hoće li kad u našoj skupštini županijskoj doći takva većina koja će dovesti u pitanje ta prava i taj zakon, ja mislim da smo mi živi da neće. Ali da bi se to dogodilo, onda bi to stvarno izazvalo, ajmo reći, seljačku bunu, toliki bun tih razmjera. Dakle, gotovo da je nemoguće. Prema tome to nema veze s izborima, to je zakon i zakon će se primjenjivati. Kontinuirano, iz godine u godinu, raste broj zaposlenih, još uvijek je puno nezaposlenih, ali raste broj zaposlenih stalno. I to je isto tako dobra stvar. Primjerice, nedavno je to javno objavljeno, Županija Zapadno-Hercegovačka po glavi stanovnik izvozi 10 puta više od Sarajeva. Sad možete zamisliti koliko je Sarajevo i njihova županija, a koliko smo mi. Znači, veličina u tom smislu i brojnost nije važna, nego uspješno. Kao što u političkom smislu, ako smo konstitutivan narod, ako je to ustav ove zemlje, ako je to svi sporazumi međunarodni i dejtonski i vošingtonski, ako je to presuda Ustavnog suda, ako je to na koncu temelj ove države, konstitutivnost i konstitutivnost naroda, onda ona se ne može drugčije konzumirati kao pravo, nego kroz slobodnu volju izbora svojih predstavnika. Ako mi to nemamo, onda nismo ravnopravni, niti je to zemlja ravnopravnih naroda, odnosno to je već konfliktna situacija. A to što oni, kao vidjeli smo sad, se najavlja nekakav kongres u Sarajevu, bosanski kongres. Znači, nije prošlo ni 30 godina, činim se, 93. u Koldeinu su se sastali dvojica Alija i Izetbegović Isaković, sazvali u to ratno vrijeme, to što su mogli tih muslimanskih javnih osoba, i dekretom se proglasili Bošnjaci. Od sad smo Bošnjaci, okej, to je njihovo pravo, ne budu.
Evo, nije ni prošlo 30 godina, sad imaju sabor, pa će se proglašavati Bosancima, pa će jezik zvati ovako. Pa... Dakle, ne sporim ja pravo nikome, nek traga za svojim identitetom. Ali niko ne može ukrast nama, to je važno, naš identitet. A to što oni rade, tim manipulacijama, izborom ljudi koji su ovaj, u hrvatskom dresu, a njihovi igrači, to je pokušaj krađe identiteta i naša je zadaća da se kao politički narod svjestan svog identiteta naprosto svim sredstvima suprotstavimo. I suprotstavit ćemo se. I izabrat ćemo naše ljude u dom naroda koji će biti živa blokada svim tim uzurpacijama, prevarama i donošenja propisa na štetu hrvatskog naroda. Ja mislim da sam dosta govorio. Pa ako neko ima nešto pitati, evo, možete.